nas opet. Danas cilj vrh broj 9, crni vrh. Visok je 865 metara i nalazi se na planini, gorju, Papuku. To vam je regija broj 1, Slavonija. Sigurno znate većina gledatelja gdje se nalazi regija broj 1, Slavonija i gdje je Papuk. Evo, mi krećemo, pa ne baš iz mjesta, ali recimo pokraj mjesta Gornji Borki, ali točnije i ispravnije bi bilo reći s jednog makadamskog puta između Gornjih Borki i Voćina, a Gornji Borki su pokraj Daruvara. Znači iz makadamskog puta nije baš ni jedno mjesto jako blizu, budući da vam je to pa gotovo u srcu Papuka, gdje je samo šuma i nema baš naseljenih mjesta. Vrijeme očekujemo ugodno, pa vjerojatno ne prehladno, ne pretoplo, nekih 18 do 20 stupnjeva. Jesen je, znači lijepe boje će se sigurno vidjeti i tako. Evo, od zanimljivosti, Crni vrh piše na internetu da je drugačiji od ostalih vrhova Papuka, da je kameniti vrh. Tako da, nadamo se da će biti lijepo. I još jedna zanimljivost, Crni vrh je najviši vrh Virovitičko-podravske županije. A sam početak se nalazi u Bjelovarsko-bilogorskoj, znači proći ćemo kroz dvije županije. Evo, to bi bilo to od uvoda, pa da vidimo kao i uvijek moju komut rutu, gdje ćemo se parkirati, kud ćemo ići i šta ćemo sve vidjeti. Evo, pa da vidimo. Ruta, evo ga, parkirat ćemo se. Znači ovdje negdje u šumi, vidite, imamo Donji Borki, Gornji Borki. I ovdje tu negdje, tu. Znači na pola puta od Daruvar prema Voćinu, usred šume, se kreće na Crni vrh. Znači tu negdje ćemo se parkirati. I onda idemo evo ovo gore, hop. I vrh. 865 metara. Evo ga. Očekivano vrijeme hoda 1 sat i 34 minute, 3,98 km, znači kratko, 300 metara uspona. Evo. Planinarski put 3,98 km, cesta manje od 100 metara. Znači cijelo vrijeme idemo planinarskim putem. Profil uspona, penjemo se, evo, gotovo ravno na početku, 14, 17, 19%, 13, znači penjemo se, ali veći uspon, manji uspon, 27, 37, tu je jedan dio veliki uspon, i onda je vrh. I na kraju spuštanje. Znači nema nikakvih zanimljivosti, ništa po putu, koliko vidim, samo uspon, vrh, spuštanje. Evo ga. Znači to bi bilo to. Vrani kamen. Crni vrh. Evo, usred Papuka, usred šume. Evo, čak bi se moglo reći u središtu. Ovdje je cesta, ovdje nema ničega osim našega vrha. Evo, pa da ne duljimo, idemo odmah gdje smo se to tu usred šume parkirali i da vidimo cijeli izlet. Tu smo, parkirali smo se, vidite. I sad idemo ovim tamo putem, otprilike 1 sat do Crnog vrha. Vjerojatno možda i malo manje, ali otprilike 1 sat. Evo, kao i uvijek, pokrenut ćemo navigaciju. Papuk, Crni vrh, 865 metara. Da vidimo, navigation. Start anyway. Da vidimo, gdje smo. Evo, parkirali smo se gotovo savršeno kod točke. Gdje se parkirati trebamo. Pa sad krećemo ovim putem. Evo, pa vidimo se kod prve zanimljivosti, kao i uvijek.
idemo po glavnom putu i čini se da ovdje moramo ući u šumu, iako nema baš nekih oznaka, jedino ove bijele 15A. Baš čudno da nema onih crvenih planinarskih. Ali ništa, mi moramo desno ovdje negdje, odmah na početku. Tako da idemo ovdje u šumu. Uspjeli smo naći pravi put, evo ga, ovaj je označen i izgleda da je sve super. I čini se kao da smo već jednu trećinu puta prošli. Tako da vjerojatno će ovo biti jako brzo i kratko. Baš i nema puno snimke, evo na putu do Crnog vrha, samo se penjemo lagano. Cijelo vrijeme je isto, široki put. Ravni, samo penjanje, nema nešto. Promjena, razlike, nekih posebnih obilježja, samo ravno. Evo. I sad tu gore ova crvena točka, opet ide uspon do Crnog vrha. Znači imate uglavnom početak ravan, središnji i završni dio penjanje i to je to. Gotovo bez odmora, ovdje imamo evo mali odmor, ali već opet sad počinje sljedeće penjanje. Sad dolazimo do jedne table od Hrvatskih šuma, ovdje možete pročitati. Šumarija Daruvar, Jelenski jarak. I ovdje gore sad počinje posljednji uspon, završni do samog vrha, Crni vrh. Evo ga, sve smo bliže. I popeli smo se ovim velikim usponom. Znači samo ravno, samo veliki uspon. Nije baš tako lagano kako se čini, ali uspjeli smo. I sad ovdje tamo, evo, planinarsko sklonište, Crni vrh, 5 minuta. I tamo je i vrh. Sad smo mi na vrhu. I evo nas, planinarsko sklonište, Crni vrh. Stigli smo. Evo nas. Sad skupa sa mnom vidite kako idemo ispred. Ima dosta trnja i nekog raslinja. Nadamo se da neće biti neka zmija. Evo ga. Ovdje tamo je vrh. Hop. Evo ga. Evo sad ćete sve vidjeti. Vidimo prvo planinarsko sklonište. Crni vrh, 864 metra, planinarsko društvo, Petrov vrh, Daruvar. Evo. I da vidimo sad gdje se nalazi sam vrh, ovdje na kamenu izgleda. Idemo tamo. Opa, sve puno kamenja. Evo nas. Crni vrh. Evo za vas koji niste bili. Crni vrh. To je to, na vrhu smo. Neka provalija, vidite, hop, da vidimo pogled, čak ima i pogleda, lijepo, malo je magla, tamo lijevo je vjerojatno Petrov vrh, ovo bi bilo sjeverno, pogled na sjever, Virovitičko, Podravska županija, vjerojatno. Evo. Tako. Ovdje je neki drveni stup. Evo ga. Dosta je naporno. Nije vam baš onak kak aplikacija da easy. Onda da, za ovaj vrh najlakše, a ja bi čak rekao da vam je jedan od težih vrhova. Čak teži nego Petrov vrh. Jer imamo cijelo vrijeme samo uspon. Jedno na samom početku malo nema uspona. A sve ostalo uspon.
I to vam je onak sve pravilno, baš zanimljivo. Znači, samo idete. Jedna crvena točka, pa se penjete dalje, pa sljedeća crvena točka, pa se opet penjemo dalje, pa opet sljedeća crvena točka. I tako. I uvijek vam je isti uspon i isti razmak između točki. Evo da vidimo sklonište. Hop, tu nam je ptica. Malo smo ju preplašili. Evo, knjiga za upisati se. Vidite? Svi posjetioci. Bruno. 6 godina. Da vidimo ovdje. Neki spomenik, memorial. Evo ga, imamo i karte za Belu. Zanimljivo. Tako. Vidite. Evo, samo ne znam di nam je žig. Ovdje je pećnica. Sve botuke. Evo, ovdje nam je vjerojatno žig. Čini se. E, sad je izašlo. Valjda bude dobar, bomo još potražili. Evo, sad da vidimo našu standardnu rukomut rutu. Evo, gdje se nalazimo. Kud smo išli. Evo nas. Točno smo na vrhu, crni vrh. Vidite, od A do crnog vrha. Koliko nam je trebalo? 2,2 km. 40 minuta hoda. Evo vidite profil uspona, zato je kao što vam kažem, dosta teško, teže nek bi mislili. Vidite uspon, veći uspon, još veći uspon. 830 metara smo visine. Trenutno. Da vidimo koliko je visok, crni vrh je visok, točno. Točno vam je visok 865. Mislim da je 865, znači malo više nego što piše. Evo, to bi bilo to, sad se slikamo, uzmemo žig. Ne znam još sve što treba. Malo odmorimo, malo na vrhu. I onda se vraćamo povratak do automobila i to je to. Nema baš puno atrakcija, znači jedino ovaj sam vrh je atrakcija i to, vidite, ogromni kamen, stvarno jest atrakcija, ali putem nema ništa posebno. Evo, to je bilo to, pa vidimo se. I to je to, evo ga. Sve smo napravili, uzeli smo žig, slikali smo se, malo smo gledali panoramu, iako je dosta maglovito. Nemamo onaj predivan pogled na Slavoniju, kao što sam vam već pokazao. Evo još jednom da vidimo tu panoramu i onda se vraćamo, to je to, vraćamo se. Evo ga. Pogled s crnog vrha. Dolje vidimo neko selo. Naselje. Mislim da je to Virovitičko-podravska županija. A ostatak se ne vidi. Vjerojatno da je lijepi dan, onda bi se vidjelo preg do Mađarske i do Drave i ko zna kuda. Eto. A nikad ne znamo. Ujutro krenemo, lijepo sunčano, sad je već maglovito, ko zna kako će biti sutra, recimo. Nekad dobro pogodimo, nekad ne. Evo, još jednom, crni vrh. 865 metara.
Sve smo obavili. Planinarsko sklonište. Vidite. I sad se vraćamo. Samo još zatvorimo vrata. Provjerimo da nismo nešto zaboravili. I to je to. Povratak. Evo. Crni vrh. Planinarsko društvo Petrov vrh. I ovuda se vraćamo. I sad na povratku opet dolazimo ovdje do ovog skretanja, spuštanja. Evo. Znači mi smo stigli ne ovim putem, evo, nego ovuda dolje. Evo. Ljutoč, to je vjerojatno naše odredište. Znači sad se tu dolje spuštamo do one table od Hrvatskih šuma i onda se spuštamo do puta i do automobila. Evo. Pa idemo polako, moramo paziti, veoma je strmo. Prošli smo ovaj najveći spust, nismo pali, iako na početku je bilo jedno gadno sklizanje, ali uspjeli smo ostati na nogama, tako da nismo pali, ali bilo je dosta, dosta veliki spust, vidite, baš je strmo, jako je strmo. Sad smo to prošli, stigli smo ovdje opet do znaka Vočin i do ove table Hrvatske šume. Sad nas čeka još jedno spuštanje, to jest prvo mali uspon, znači kao sedlo. I onda nas čeka spuštanje, ali manje spuštanje nego na primjer ovo koje smo sad od vrha do ovdje prošli. Znači do vrha vam je najveći spust, a vidite po onom elevation profilu dok gledamo. U biti vidjet ćete i dok dođemo do automobila. Evo. Pa idemo dalje ovo sedlo i posljednje spuštanje, to je to. Evo. Izlazimo iz šume na ovaj put glavni. Evo ga. Vidite. Tu smo stigli. Ovdje ne idemo, ali samo da vam pokažem neka tabla. Aj, mene zanima šta piše. Vidite, rampa, dalje se ne može s autom. Evo ga. Nadam se da se vidi. Državno otvoreno lovište, broj 7/14, Vrani kamen. Ovlaštenik, prava lova, TM lovstvo, DOO, Kovinska 4, 10.000 Zagreb. Bjelovarsko-Bilogorska županija. Namjena lovišta, uzgoj, zaštita, lov i korištenje divljači. Evo, znači tu imamo u koncesiji vjerojatno lovište. A ovdje tamo nekih, ne znam, 200 metara ili tako nešto smo se parkirali, znači gotovo pa smo stigli. Evo, ovdje smo iz šume izašli. Ovdje je još neka tabla, da vidimo i to. Smjerokaz, evo, super. Crni vrh 1 sat, Vrani kamen 3 sata, Petrov vrh, Planinarski dom 5 sati. Ovuda desno. I sad još posljednji još vidjet ćemo rutu i završetak. Evo. Evo nas, stigli smo na početak, još jedan vrh osvojen. Evo, crni vrh. Vidite. Tu smo, da vidimo sad kao i uvijek rutu našu, da zaustavimo. Evo, došli smo na isto mjesto od kojeg smo krenuli. Evo da malo udaljimo da vidite crveno kud smo sve hodali. Evo ga. Evo. Tu smo bili. Sad naravno zaustavimo rutu. Finish and save, kao i uvijek. Moramo čekati. Pa kaj je tak dugo?
Sve duže i duže moram čekati. Yes. Skip. Evo ga, Papuk, Crni vrh. Naša ruta. Vrijeme hoda 1 sat 18 minuta, 4,6 km. I profil uspona. Evo vidite, penjemo i onda se spuštamo. 330 metara uspona. U kratkoj udaljenosti, zato je valjda naporno. Evo, finiš. Da. I to bi znači bilo to. Evo ga, obišli smo Crni vrh. Ako vam je ovaj video bio koristan i dobar, ako ćete možda i vidjeti ovim putem, u biti jako zanimljiv vrh, dosta veliki uspon, znači izazov za vas planinare i ljubitelje prirode i za mene. Tako da preporučam, jedini problem je što je usred šume, dugo, dugo se vozite po ovom makadomu, nije baš prilaz dobar. Evo. Ako možete si priuštiti, razmislite možda dolje u opisu videa, vam je link, donirajte koju kunu, skupljam fond za Južnu Hrvatsku i za otoke, Dalmaciju i to, jer dosta je skupo, autoput, trajekti, cestarine, smještaj, pogotovo usred sezone i tako. Tako da ako možete, donirajte koju kunu i to je to. Da obiđemo svih 154 hrvatska vrha. Evo. To je bilo to. Vidimo se u sljedećem videu. U međuvremenu gledajte moje ostale posjete. Pozdrav!